postavljanjem sajli u samom centru grada s kojih će uskoro od Jelačićevog trga preko Korza pa do Jadranskog trga zasvijetliti božićno-novogodišnji dekor, počele su pripreme za advent u Rijeci. Naravno, to uključuje i postavu centralne jelke, veličine oko 10 metara, znači kao i prošle godine. Ono što je bitno napomenuti, prilazni ceste se uređuju, to su naša Fiumara i ulica Riva, pročelja glavnih zgrada. I ono možda što je najbitnije je reći da u odnosu na prošlu godinu isti obim radova ćemo imati, dakle znači nismo pogođeni pandemijom. Prve lampice u gradu upalit će se zajedno s prvom adventskom svijećom na Koblerovom trgu 29. studenog, a grad će svojim svjetlom krasiti do 7. siječnja. Sam princip i dekoracije radova je da će se isto uključivati u vrijeme blagdana i vikendom 24 sata, odnosno radnim danom će se uključivati u 5.30 do 8.30 i onda ponovo od 15.30 do 23.30. Iako je sadržaj i obim adventskih događanja neizvjestan, odnosno ovisit će o epidemiološkoj situaciji, u planu je postavljanje adventskih kućica s prigodnom blagdanskom ponudom na nekoliko gradskih lokacija. Na Korzu, Koblerovom trgu, Trgu Republike Hrvatske, 128. brigade te Trgu Riječke rezolucije. U tijeku je i natječaj Riječke turističke zajednice za zakup kućica za adventiranje kod kazališta u Verdijevoj ulici te za advent na Gradini. Ove godine nas očekuje četvrto izdanje popularnog adventa na Gradini, koji će biti doduše u nekakvom drugačijem obliku odnosu na prijašnje godine. Fokusirat ćemo se ove godine isključivo na prostor samog Trsarskog kaštela, kako bi mogli striktno kontrolirati količinu posjetitelja koja dolazi, sukladno naravno svim onim epidemiološkim propisanim mjerama koje u to vrijeme budu važile. Sa zahtjevnim poslom postavljanja 12 km dugog lanca lampica na Gradini kreće se sljedeći tjedan, a one će se upaliti 29. studenog. Sve ukupno će na prostoru Trsarske Gradine biti postavljeno 5 adventskih kućica, što bi značilo jedna više nego lani kako bi čim više disperzirali same posjetitelje. Osim njih, 2 kućice će biti postavljene u samoj blizini ulaza kako bi posjetitelji koji dolaze iz prostora parka se mogli tamo zadržati. Što se tiče ostalih dekoracija, ponovo će s nama biti najveća kruna u Europi. U prostoru same Gradine, isto tako svi koji budu s nama će proći kroz najveću božićnu kuglicu. U prostoru Mira i Junaka ponovo čarobne jaslice, a vjerujem da će svako pronaći nešto za sebe i od gastronomske ponude. Prethodne 3 godine Trsarsku Gradinu je u tom posebno atraktivnom izdanju vidjelo preko 200.000 posjetitelja iz raznih dijelova Hrvatske te inozemstva. Očekivanja za ovu godinu znatno su skromnija. Zdravlje građana je ipak važnije od ugođaja koji se želi stvoriti, no oni koji dođu u kaštel bez sumnje će uživati u blagdanskom ozračju.